Novi Citroenov model C3 potpuno je izmijenjen i dok je to prije bio gradski automobil s kojim se povremeno može otići na duža putovanja, sada je to manji SUV. Trend da u svim inačicama modela morate imati SUV prihvatili su i u Citroenu i na jednostavan način primijenili sve što su osmislili na modelu C4 Cactus i jednostavno dizajnirali za broj manji model koji nosi ime C3. Osim osnovnog izgleda koji je gotovo identičan kaktusu, odmah se uočavaju karakteristične air bump plastike na bokovima, te prepoznatljiva uska prednja LED dnevna svjetla postavljena unutar kromiranih letvi koje se protežu preko cijele maske, a u nastavku Citroenovog loga, dok su glavna svjetla odvojena i smještena niže. Crveni dijelovi karoserije kao što su krov, retrovizori i okviri prednjih maglenki daju ovom modelu mladenački i upadljiv izgled, a brojne crne zaštitne površine doprinose robusnosti te djeluje kao pravi SUV. U odnosu na stari model, dužina mu je povećana za 5, a širina za 2 cm. A ono što je zanimljivo, visina karoserije je smanjena za 4 cm. U unutrašnjosti također sve podsjeća na veći kaktus, osim što se na novom C3 sva 4 prozora dižu i spuštaju uz pomoć elektromotora. Već pri ulasku u vozilo susrećete se s retro detaljem koji je također preuzet s kaktusa, a to je remen umjesto klasičnih ručki na vratima. Osim toga, sve je jednostavno i vrlo pregledno, čemu doprinosi na dodir osjetljiv displej u sredini kokpita koji je zbog funkcionalnosti dodatno smanjio broj prekidača. Sjedala su moderno oblikovana i za ovu klasu vozila poprilično velika i udobna, a postići odličan položaj za volanom pomaže i mogućnost pomicanja sjedala za čak 9 cm u visinu, što uz pomicanje volana za 3 cm po dubini i visini pruža odlične mogućnosti pozicioniranja vozača bez obzira na stas. Novi C3 ima za 9 cm dulji međuoslonski razmak, što također govori kako se radi o veoma udobnom vozilu, gdje neće nedostajati mjesta za dvoje odraslih osoba na stražnjoj klupi. Osim više prostora, novi C3 nudi zavidnu udobnost, čemu osim sjedala doprinosi i ovjes, koji bolje upija neravnine, ali i veoma dobra zvučna izolacija. Prtljažnik je zadržao obujam od 300 litara, jednako kao i stari model, a eventualnom prijevozu većih predmeta pomoći će mogućnost preklapanja sjedala u omjeru 60-40. Što se motorizacije tiče, novi C3 nudi mogućnost odabira 2.1.2 PureTech benzinska motora od 68 ili 82 konjske snage, te dva dizela 1.6 Blue HDI od 75 ili 100 konjskih snaga. Naš testni model bio je opremljen trocilindarskim atmosferskim benzincem od 82 konjske snage uz 5-stupanjski ručni mjenjač koji se dobro uklapa u ovoj kombinaciji motora. Uz tipičan zvuk
Trocilindraža koji se javlja na okretajima iznad 3000, maksimalnu snagu postiže na 5750 okretaja. Ovaj motor nema karakterističnih vibracija, vrlo je živahan, naročito u gradskoj vožnji. Trendovi ugradnje brojnih sigurnosnih sustava i na manjim vozilima primijenjeni su i na C3, pa je tako moguće ugraditi sustave za prepoznavanje znakova ograničenja brzine, upozorenje na nenamjernu promjenu trake, pomoć pri vožnji unatrag, 3D navigacijski sustav s glasovnim prepoznavanjem i povezan s internetom itd. Ovaj model nudi jedinstven sustav Connected Cam s ugrađenom širokokutnom kamerom u unutrašnjem retrovizoru, koja slika i snima u HD rezoluciji, a povezana je s internetom, te omogućuje da ih objavite i na društvenim mrežama ili jednostavno sačuvate. Uz cijenu koja za C3 ide nešto preko 100.000 kuna, za koncepcijski potpuno novi model, Citroen daje jamstvo od 5 godina ili 80.000 prijeđenih kilometara.